Evo upravo smo dobili informaciju da je Elmedin Jerlagić odustao iz opravdanih. Rođen 1989. godine, dolazi iz Kragujevaca, koji njegovo četvrto sudjelovanje u skokovima. 2007. godine u Kragujevcu. Ovo je njegovo 6. sudjelovanje u skokovima sa Starog mosta. Ocjene koje dobima sa Starog mosta. Stil kojim skače je lasta. Đorđe Gajić Beba je 21. natjecatelj. Rođen je 16.4.